osnovnoj školi Solina u Tuzli održana je humanitarna priredba učenika ove škole u cilju prikupljanja sredstava za liječenje 10-godišnje Sabrine Hajvaz, učenice 4. razreda ove škole. Sabrini Hajvaz, koja je oboljela od parenhimske bubrežne bolesti, hitno je potrebna transplantacija oba bubrega, za što je potrebno obezbijediti sredstva u iznosu oko 80.000 maraka. Majka je odmah stupila u kontakt sa gospodinom Batkom i otvorenom mrežom i odnijela mu sve nalaze, mišljenje naših ljekara, otišla sa našom Sabrinicom i gospodin Batko je taj isti dan konsultovao ljekare u Francuskoj i ljekari su mu rekli da je moguće izvršiti tu transplantaciju, ali da ona košta 80.000 konvertibilnih maraka. Otvorena mreža putem svojih humanitarnih telefona i gospodin Batko će obezbijeti polovinu tog iznosa, a drugu polovinu, dakle 40.000 konvertibilnih maraka, mora da obezbijedi majka. Svi učenici, roditelji i nastavnici škole odmah su se organizovali kako bi prikupili sredstva neophodna za transplantaciju bubrega i bolnički tretman mlade Sabrine. U dvije humanitarne akcije koju je organizovala škola putem učenika, roditelja, sportskih kolektiva i poduzetnika, kako sa područja mjesne zajednice Solina, tako i sa šireg područja grada, do sada je prikupljeno 5.000 maraka. Mi smo još poslali cirkularni mail jačim privrednim subjektima sa pismom namjere i obavijestili ih o ovoj našoj humanitarnoj akciji koja se naravno ne završava danas sa školskom priredbom, nego i dalje ćemo je provoditi sve dok ne skupimo dovoljno novca da naša Sabrina ode na transplantaciju bubrega. Učenici su brojnim recitacijama, pjesmama i igrama uveseljavali punu salu gostiju, a svaki nastup je bio ispraćen velikim aplauzom. Na ovaj način učenici osnovne škole Solina dali su svoj doprinos u prikupljanju novčanih sredstava neophodnih za liječenje svoje školske drugarice. Ja sam Ase Topčić, učenica 8.1. razreda. Ovu priredbu smo organizirali kako bi pomogli našoj drugarici Sabrini Hajvaz. Nadamo se da ćemo prikupiti sredstva kako bi joj pomogli. Pa danas smo pripremili priredbu za našu drugaricu Sabrinu Hajvaz kako bi skupili što više sredstava za njeno liječenje. Ja i većina mog razreda smo pripremili jednu recitaciju za ovu priredbu i nadamo se da će se dobro proći, da će biti zanimljivo. U akciju prikupljanja pomoći za liječenje teško oboljele Sabrine Hajvaz uključili su se i fudbaleri nogometnog kluba Sloga iz Siminhana, koji su sredstva od prodatih ulaznica iz 21. kola druge lige Federacije Bosne i Hercegovine donirali za liječenje teško oboljele sugrađanke.